Dvije stvari uvijek zapamti. Ne mrzi nikoga, ali i ne voli svakoga. Ne veži se previše, ni za ljude, ni za stvari, ni za trenutke, jer sve što ima početak, ima i kraj. A kad to shvatiš, život postane lakši, ali jedno zapamti dobro. Gledaj ko je ostao kad je bilo najteže, u tišini, u oluji, u hladnoj noći. Ko nije pobjegao kad su svi otišli, taj ti govori više od 1000 riječi. I ne traži oslonac u onima koji se uvijek izmaknu kad zatreba. Osloni se na sebe, na svoju vjeru, na onoga koji ti daje